Lijep pozdrav. U ovom videu rješavamo zadatak iz udžbenika školske knjige koji glasi da odredimo jednadžbe tangenti povučenih iz točke T s koordinatama 2, 9 na parabolu y na kvadrat je 36x. Imamo dva različita moguća slučaja. Prvi slučaj, ukoliko je ova točka upravo na paraboli, tada će ona biti, označit ćemo sad to sa D i ona će biti to dirilište i u tom slučaju koordinate su x, 0, y, 0 i uvrstili bismo izraz, uvrstili bismo x, 0, y, 0 i poluparametar P u ovaj izraz i automatski dobili jednadžbu tangente. Međutim, ukoliko ova točka nije na paraboli, tada idemo malo drugačije i koristimo uvjet diranja pravca i parabole. Parabola ima jednadžbu y na kvadrat je 2px, dakle p je poluparametar, a k i l su, k je koeficijent smjera pravca, a l je odsječak na osi y. Dakle, moramo za početak provjeriti je li ova točka na paraboli. Njen x2 ću uvrstiti tu, a y tu i vidjeti je li ona na paraboli. Ako je, zadovoljit će tu jednadžbu. Dakle, y na kvadrat je 81 jednako je 36 puta x je 2. Je li to točno? 81 jednako je 72. Nije točno. Dakle, točka T nije na paraboli, što znači da moramo koristiti ovaj ovdje uvjet. Gledajte, znači točka T se nalazi na nekom pravcu, y je kx plus 7. Ako se ona nalazi na tom pravcu, znači njen x2, mogu uvrstiti tu, a y 9 tu, pa ću dobiti. 9 jednako je k puta 2 plus l. Da vidimo, ako jednadžba parabole glasi y na kvadrat je 36x, a opći oblik je y na kvadrat je 2px, dakle 2p je 36, što znači da je p jednako je 18. Taj p 18 ću uvrstiti u ovu jednadžbu i imat ću sustav dvije jednadžbe sa dvije nepoznanice. Dakle, p koji je 18, znači uvijek imam kombinaciju uvjeta i jednadžbe pravca u koju sam uvrstio nešto što je poznato. To su bude bile točke x i y. Dakle, 18 jednako je 2kl i ovu jednadžbu, znate što? Iz ove ću recimo izraziti što je l. L će mi biti 9 minus 2k. Uvrstit ću ga u ovaj ovdje izraz i dobit ću 18 jednako je 2k što množi 9 minus 2k. Pa ćemo malo srediti ovaj izraz. Ako smo dobro sredili kvadratnu jednadžbu, tražimo rješenja i trebali bismo dobiti k1 je 3, a k2 je 3 polovine. Dakle, je li moguće da imamo dva pravca? Da vidimo. Evo, skicirana je parabola tu, imamo točku T 2, 9 i sad ću ja vidjeti koliko ja tangenti iz ove točke mogu povući na našu parabolu. Znači, jedna tangenta će dirati ovako tu negdje, tu parabolu, međutim imamo i drugu tangentu koja u ovoj negdje točki dira našu parabolu. Dakle, zaista imamo dva rješenja. Ako je k1 je 3, mi trebamo dobiti jednadžbu našeg pravca, znači još nam nedostaje l. L je 9 minus 2k, dakle l prvi je 9 minus 2 puta 3, dakle 9 minus 6 je 3. Imamo i drugo rješenje. Ukoliko je k 3 polovine, 9 minus 2 puta 3 polovine, na pamet dobit ćemo 6. Dakle, imamo dvije tangente. Pogrešno bi bilo pisati ovako, prva tangenta, y1 je kx plus 7, znači k je 3x plus 3. To se ne piše tako, nego ovako. T1 kao prva tangenta i možemo staviti tri točkice i pišemo y jednako k1, dakle 3x plus 3. Druga tangenta, y jednako je 3 polovine x plus 6. Ovo ovdje je eksplicitni oblik jednadžbi tangenti. Naravno, vi možete sve prebaciti na lijevu stranu i dobiti implicitni oblik. I naravno, još napomena, zašto sam ja ovo pisao gore? Jer nema mjesta dole. Vi sve pišite lijepo jedno ispod drugog i na kraju istaknite rješenje. Riješen zadatak, odredili smo tangente na parabolu
iz točke T koja nije na paraboli. Hvala što ste gledali i ovaj video.